Ljudi, meni se tekako sviđuju mane koje Inter pokazuje. Sviđaju mi se te slabosti koje Inter pokazivao u duelima sa Moncom, sa Milanom i sa Udineseom. Na tri različita načina, sva ta tri kluba koje su bili protivnici Milanu, koji su bili protivnici Interu, su ustvari stvari čak na neki način i Zvezdi i Vladovom Miloviću kako na koji način može prije svega da priprijeti, da iskoristi neke svoje prednosti ili prije svega načine kako može da pokuša da iskoristi te slabosti koje Inter pokazuje. Naravno da Inter jak tim, naravno da Inter kvalitetan tim, prije svega individualno kvalitetan tim, koji kao i Benfica, ukoliko mu se da to nešto malo prostora, sigurno može da mu pravi velike probleme. Međutim, budite sigurni, svaki tim na ovom svijetu ima mane, pa tako je Inter, a ova tri tima uh, su zaista to radili na jedan jako dobar način, držali su se tog nekog plana u igri i uspjeli da pravi probleme Interu. Šampionski pozdrav, dobrodošli na kanal, Analize, ono su u novom videu, dakle ovdje se, pre, svega bavimo dakle, svim tim slabostima koje Inter pokazuje u prethodnom periodu, a naravno sa željom da te slabosti također prije svega vidimo u duelu sa Zvezdom u utakmici u utorak koja se igra prvog, dakle oktobra u 21 čas na stadionu Giuseppe Maca Inter dočekuje Zvezdu u želji da se desi ne samo Remi, nego dvojka, naravno navijački i pre svega s pravom dakle dakle optimizam i sa željom naravno da se Zvezda igra i da sa Interom i da pokuša da dođe čak i do pobjede što da ne jer to su apetit koje mi svi sasvim sigurno i euforija, u koju sasvim sigurno na neki način želimo da damo sebi oduška da uđemo u nju međutim naravno šalu stranu sigurno ok nije to šala ali na stranu želje naše prosto treba reći da Inter zaista jak tim međutim opet kažem ajde da, da ovaj vidimo š, koji su to pet stvari šest na neki način koji su ova tri tima sam Milan i Udinese pokazali pri svega zvezdi kako zvezda može naravno da pokuša da iskoristi e, u ovoj utakmici koja, e, koja je na programu, kao što rekao, utorak. Naravno, za početak, da vas pozovem da zapratite kanal Lima Analiza, idemo dalje, rastemo dalje, naravno, zamolit ću veliki broj vas koji se vraćate na kanal nekoliko puta još uvijek niste me zaprtili svakako ukoliko vas se sviđa ovaj video kao određeni prethodni i sutrašnja taktička najava koja će ići dođite zaprate kanal imunizam ajmo prva stvar dakle, prva stvar koja mi je onako dosta zanimljiva jeste da eh, ono što je jako važno jeste da kada je inter na svojoj polovini ili na neki način pa više na svojoj polovini dakle kada prepusti eh, loptu protivniku eh, u, u utakmici protiv maršice nisu bili na svojoj polovini, su bili u svojoj trećini, ali u italijanskom šampionatu, kada su na neki način na svojoj polovini, negdje otprilike na centru, pređu, dakle, e, centar, kada se izgubi lopta, Dakle, ukoliko tim protiv koga igraju ima igrače u polju koji mogu da donesu brzu odluku, da pošulju što je brže moguće, dakle, taj pas ka, naravno, kroz vertikale, sigurno, ka svojim ofazivnim kvalitetnim stranama, pogotovo Zvezda ima, naravno, brze krile napadača za koje vjerujemo da će igrati u ovoj utakmici, može, dakle, da, da dođe do problema i na neki način upravo je i Udineze svoj čini mi se drugi gol na utakmici dao na ovaj način. Um, ono što je zanimljivo jeste je da um, jednostavno, um, ne samo na taj način, u Dneze je čak na primjer, i gol prvi koji je postigao dao uh, kroz centašut i stvorio jednu jako dobru šansu također kroz centašut. Um, sjetimo se samo koliko centašuteva zvezda napravila protiv Benfike. Benfika bila skupljena uh, i bila je u nekom nižem bloku. Inter je ekipa koja ima uh, visinu u ima skakače. Međutim, uh, ukoliko mi se pošalju, dakle ti te brze lopte iz sredine, da li direktno kroz vertikalne pasove ili na bok pa da se brzo uputi centar oni ne stignu da se postane na pravi način i može dođe do izražaja, dakle, uh, upravo baš to da, na primjer, uh, ukoliko bi igrao čak na neki način i ndi možda bi mogli da vidimo neki go glavom i od njega, ili kao što sam predlagao, kao što sam negdje očekivao, možda čak i tu neku slijepu stranu da napadne ponovo Lainka ako bude u prilici da igra. Ajmo na sljedeću stvar. Dakle, ono što treba reći, dakle, da Udinese njima dao, kao što rekao, gol, dakle, centar s lijeve strane, dakle, pored tih, naravno, ovaj, centar šuteva sa te lijeve strane, lijevom nogom koju je Udinezi radio. isto tako, gol koji je dao, dao je prije svega s kontra strane, centar također lijevom nogom. E, jednostavno, opet kažem, dakle, ne samo vertikalne pasove, nego centar šutevi su njima, dakle, veliki problem, pogotovo kada se savaju brzo. Sljedeća stvar, ničije lopte u gegenpresni situaciji. E, Zvezda je protiv Benfike, a isto tako će vjerujem biti situacija u utakmici imati mnogo tih nekih situacija kada gubi lopte i osvaja lopte u poju i tu će biti jako važni igrači i Elšnik i Radi Krunić i naravno iz utakmice utakmicu iskreno sve mi je draže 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 što je Krunić tu Elšnik je zaista majstorski igrač i veoma pokretljiv Hvala sigurno da nedostaje tu negdje ali nećemo pričati puno o tome koga nema veze, ga se i može i mora stara Foskula koja sigurno jeste izlizana ali i dalje i je i tekako ispravna i jasna, tako da Elšnik i Krunić će sigurno biti, a ko će biti ispred njih, da li se priča se o Maksimoviću, ali ok, sutra ćemo naravno da se bavimo taktičkom najavom, uglavnom što je, šta je bitno, bitno je da ti igrači tu u polju, a, ne, a oba dvojice to mogu da radi, prije svega naravno Krunić koji može brzo, dakle pošalje taj nekakav pas u dubinu ili prije svega negdje na stranu para se, dakle, taj centar šut negdje, dakle, uputi ka njihovom golu, dakle, šta je važna stvar, da ne bude da sam sad ovdje ove tri stvari brzo, je li nekako isprepletao, jedna, od, jedna na drugu sa sigurno ostanja, prva je bila vertikalni pasovi, dakle, i to brzi vertikalni pasovi, druga je bila sigurno centar i treća je, naravno, dakle, treba biti spreman da tu, kada se lopta gubi i osvaja, da se kada se osvoji brzo da pas, jer, naravno, u GGP situacijama, svako ko, izgubi, svako ko osvoji loptu, on je ti timova u Ligi Percija kao što je Inter. Ukoliko ti kada osvojiš loptu na sredini, ne, ne se brzo te lopte, sigurno ćeš biti u problemu i sigurno sam već igrači zvezde da budu svjesni toga kada je pitanje ova utakmica. Um, ajmo na četvrtu stvar, dakle, kao i Benfica, tako isto i Inter ima problem u branjenju u organizaciji odbjena sredini terena. Defazivne aktivnosti veznjaka su problem. Dakle, kada igraju otvorenu i kada žele da se nedigravaju, sigurno da su im linije tima šire i i e, na, naravno, ukoliko se desi tu da im neko također uzme loptu i ukoliko krene da ih napadne vođenjem, kao što je to radio Milan, kao što je to radio preko, pretežno preko Lea i preko Pulišića, sigurno da oni će da se vrate, da ulažu taj nekakav napor, međutim, neće biti baš u situaciji da to izvuku do kraja prosto će pratiti igrača i ukoliko si brz imaš kvalitetu kontrolu lopte kao što na primjer u Zvijezdi na neki način Silas ima tu kvalitetu kontrolu lopte sigurno na neki način Radonjić kada uđe pa eto je Oloinka, ako ga bude išao Milson je tu sigurno da Zvijezda može da računa da na taj način vođenjem također može da napravi problem prije svega Interu i naravno na ovom terenu na kojem ga ih je i Milan pobjedi u gradskom derbiju. Sigurno da po podržaju ne mogu da se porede jer znamo da je zvezda uh, jedan taj što se kaže čardak ni na nebu ni na zemlji. Uh, u domaćem šopinatu kao što je rekao uh, trener Savić, uh, trener iz uh, Džezinčara Spančeva, prosto uh, njegovi igrači kada dođu za uštitu, zaušu u trećinu terena, oni su već pulsim i u crvenom, mnogo su se dali prema nazad i prema naprijed, ne mogu baš tako uh, leženo da se postupaju opušteno i da, da kvalitetni završavaju te akcije, e upravo je zvezda to nešto takvo kada u Evropi, u Ligi šampiona, dođe u protivničku trećinu terena, pogotovo pred golom. Um, Ajmo na petu stvar, da kada, kada igraju u niskom bloku, ono što je jako važno za njih, ono što se na primjer vidjelo u utakmici protiv Manchester City, kada Inter igra u niskom bloku, oni su zaista jaki, oni su najjači. Čim se otvore, mnogo zna da piri pozadi. Dakle, kad igru u niskom bloku, teško ih je probiti, ali oni pa ti zvezde neće igrati u niskom bloku. I to je jako važno za znati. To... I prilučno sam siguran da, da će Milojević znati u ovoj utakmici da se postoje najbolji mogući način. Da li će da se spusti baš nisko, pa da na taj način kroz osvajanje ti lopti, jer treba reći da e, ekipa koja im je najviše ukrala lopti u šampionatu Italije jeste monca. dakle ekipa koja je na taj način uspjevala da e, naravno dođe do lopti i da im pokuša također iz napada praviti probleme. Sad Inter je naravno ekipa koja iz tih negativnih tranzicija trepi mnogo dakle ti neki šansi koji u protivnici znaju stvarati tako da sigurno da, to nek, da, da je to na neki način model koji će po meni Zvezda izabrati naravno odmarao je Silas odmarao je Olainka ima čak neku povredu dakle uh, Milson je tu nešto pokušavao ušao je NDI s klupe dakle protiv Željezničara uh, Krunić izašao ranije jedino je Elšik odigrao čini se cijelu utakmicu i svi ovi igrači koji sam nabrojao vjerujem da će biti dio prve postave protiv Intera i u poku pokušaju prije svega da eksploatišu se ove upravo mane, to je slabosti koje Inter pokazuje. Ajmo još, čini mi se da imam još jednu, a to je zaključak, dakle zaključak prije svega sa ovoga, ovoga jeste sljedeće. Kako im je Monca pravilo probleme? Pravilo je probleme tako što im je oduzela mnogo lopti. Milan je išao na vođenje kroz sredinu. Dakle, Monca je uzela mnogo lopti, dakle, i mnogo brzo, dakle, te lopte davala, dakle, iza leđa njihove, njihove vezne linije i onda su pokušali doći u završnicu. Milan išao na vođenje, spomenuo sam Lea, spomenuo sam Pulišića i naravno u Dineze u završnicu išao vertikalnim pasovima, umjesto vođenja, dakle, lo dali su prednost pasu na suprovođenju i lopti su te išla dakle, naravno Luka, kako se preziva koji je postigao gol napadač za Udineze. sljedeća velika stvar što bi se reklo u italijanskom futbalu, u u pogotovo negdje se pričalo čak da bi mogao da pređe Juventus, da pravi konkurenciju Vlahoviću međutim, dakle Igrač koji je dobio takvu loptu u vertikalu i uspio da dakle, se tog odbornog igrača, mislim da je bio uh, Bastoni i postigao je gol. Treba reći da su i Bastoni i čerbi. dakle uh, igrači koji najčešće igraju štopere, uh, igrači koji su dosta visoki, međutim kao što rekao, kada se brzo daju ti lopti centra šutiva ne uspiju da stignu na njih, jer nisu, nisu toliko brzi, jesu visoki, Uh, ali nisu toliko brzi prije svega, je sigurno da se može čak i driblati ih. E sad, zanimljivo bi bilo vidjeti koliko NDI može da im napravi problem, jer je NDI prije svega za domaći su Ligu jedan od najjačih uh, centar, centar forova i sigurno da u evropskom futbalu <laughs> i utakmica u Lige šampiona sigurno može također da pravi probleme odbrani, uh, odbrani protiničkih ekipa i na taj način. Tako da, <clears throat> sigurno da onda na neki način i bi možda i Bruno Duarte također i u drugom povremu, ja već negdje preskazujem takvu situaciju, mogao e, isto tako doći do izražaja, a možda moglimo čak i da vidimo u ovoj utakmici da Duarte i da je možda počnu zajedno. Međutim, e, iskreno Duarte je neko ko nema baš tu neku brzinu i sigurno da ova, ovaj tip utakmice nije konkretno za njega i po meni su šanse 90% da će on e, utakmicu početi iz klupe. E, dakle, kada su pitanju, dakle, kada je u pitanju, dakle, pred svega slabost intra, što je jako bitno znati jeste da ih oni imaju, imaju još mnogo nekih drugih sličnih, ali evo ja sam izabrao ovih na neki način pet za koje da su možda eh, najviše od svih primarne, i evo negdje vam ih iznosim ovdje pa da čujem negdje vaše mišljenje, šta vi mislite, da li možda poznajete još neku slabost intra koju bi zvezda mogla iskoristiti i kako bi zvezda prije svega mogla da iskoristi i da li će Vlada već uspjeti da postavi odgovarajuću taktiku i da Zvezda pred svega ostavi dobar utisak u Interu, ali naravno, mi smo navijači Zvezde, mi ne želimo dobar utisak, mi želimo da se pucaju na najviše moguće domete ciljeve, kao što prosto to čovjek u životu treba da razmišlja. Toliko od da za sada, zapravite kanal Iman Liza, hvala mnogo mojim patronom saradnicima, otvaramo Discord i naravno vidimo se, čujemo se u same utakmice, šapijanski pozdrav!